Za poticaj sportskih aktivnosti i rad sportskih saveza Primorsko-goranska županija ove će godine izdvojiti gotovo 4,3 milijuna kuna. Sufinancirat će se nagrađivanje kvalitete u sportu, potpore županijskim sportskim savezima za rad s mlađim uzrastima, programi općeg sportskog razvoja, programi školskog sporta, sportova osoba s invaliditetom te saveza sportske rekreacije. Pratimo programski sport sa negdje prosječno 10 milijuna kuna godišnje, a kapitalno kroz odjel prije svega školstva, gradnju školskih sportskih dvorana, još negdje toliko. Kada dodamo još kroz Goranski sportski centar priču našu na Platku ili u Delnicama, to je još negdje skoro 4 milijuna kuna i tu možemo računati i donacije naših poslovnih banaka od 2 milijuna kuna. Glavni nositelj aktivnosti u sportu je zajednica sportova Primorsko-goranske županije, koja obuhvaća 66 sportova, od toga 32 olimpijska. Zajednici ove godine ide više od 3,5 milijuna kuna. Veliki novac se ulaže u sport, mi koristimo taj novac, ali moram kazati da ga koristimo vrlo skrbno, vrlo odgovorno i to je i rezultat da pokušavamo na sve moguće načine razvijati sport u cijeloj županiji. Svaka kuna koja se ulaže u sportaše i klubove će se višestruko i vratiti, prvenstveno kroz zdravlje mladih, istaknuto je danas u sjedištu županije. Savez školskih sportskih društava udruženje je 87 društava osnovnih i srednjih škola. Njihove programe županija financira sa 340 tisuća kuna. Moram reći evo da smo jedna od županija koja u svom sustavu natjecanja zapravo imamo najviše tih natjecanja. Gotovo 600 razno raznih utakmica, turnira i natjecanja proveli smo tijekom prošle školske godine. Savez sportova osoba s invaliditetom dobio je 287 tisuća, a Savez sportske rekreacije Sport za sve 100 tisuća kuna. Dobra je vijest kako se početkom travnja u Rijeci otvara sportska ambulanta. Mi ćemo sportašima, odnosno našim klubovima, dati mogućnost da se permanentno prati zdravlje naših sportaša. Po broju kategoriziranih sportaša, Primorsko-goranska županija je na trećem mjestu u Hrvatskoj s ukupno 207 sportaša.